17 godina prošlo od prve otplesane kvadrilje u Osijeku, a nakon pandemijske pauze poznato druženje osječko-baranjskih maturanata vraća se na velika vrata. U Osijeku smo započeli 2005. godine. Nije tada bilo puno maturanata kao što ih imamo sada, koji prilaze i prihvaćaju plesu i ples. Plesalo se tada u Kapucinskoj ulici, no nakon, mislim, dva takva događaja, dvije godine, shvatili smo povećanjem broja maturanata, da nam je taj prostor mali. Od tada se pleše ovdje u Županijskoj, gdje će se plesati i za dva dana, dakle u srijedu. I ovoga će puta maturanti iz Osijeka, Našica, Valpova, Donjeg Miholjca, Belog Manastira i Đakova ispratiti srednju školu, prijatelje i nastavnike, a svi će skvadrilje poslati i jedinstvenu poruku. Nije nam odabir bio lak zato što smo imali nekoliko ideja vezano možda i uz COVID, ali znamo da je to već na neki način malo i potrošena tema. Odlučili smo se za ono što je trenutno u svijetu vrlo aktualno, a to je rat u Ukrajini i općenito tema rata. Mi ga se jako dobro sjećamo još iz perioda našeg domovinskog rata, pa smo se odlučili za Stop War. Dakle, to će biti poruka koju će maturanti Osječko-baranjske županije poslati u Hrvatsku, ali naravno i u svijet. Županija je za kvadrilju izdvojila 200.000, a grad Osijek za program na lijevoj obali Drave 50.000 kuna. Grad Osijek se i ove godine uključio u ispraćaj osječkih maturanata na način da preuzima, dakle, brigu oko financiranja, bih ja rekao, jer organizacijski to prepuštamo profesionalcima, financiranja onog sadržaja koji će se događati na lijevoj obali Drave. Dakle, koncert koji će, dakle, biti nakon cijele ove priče sa plesom kvadrilje. Za milenijsku fotografiju kvadrilje ponovno je zadužen Šime Strikoman. Ovo će biti 781. milenijska. Ona je kao na taj način zaštićena. Znači, mi, ljudi koriste sada naziv milenijske i nama nije to krivo. Jer to jednostavno ušlo u govor. I to je jedan doprinos sada nama, eli, odnosno našoj državi, da postoji takvo nešto što sigurno, koliko ja znam, ne postoji u svijetu. Nakon fotografije maturante čeka zabava na lijevoj obali Drave uz domaće DJ-eve i zagrebački bend Kukus. Zbog sigurnosnih razloga zabavni će program trajati do 21 sat.